Zahvaljujem poštovani predsjedavajući. Kolega Marko Pavić je izašao, ali evo samo da mu kažem, ubuduće kad mu bilo tko iz oporbe kaže da je Hrvatska u EU najlošija, može mu slobodno reći da ne govori istinu jer je od nas lošija Rumunjska. Prema tome, to nije istina da smo mi najlošiji, ima neko iza nas, ali nažalost samo jedna država. Nadalje, činjenica je da je kolega Hajduković ovdje digao repliku i rekao je da država ništa ne ulaže u STEM područje, što je točno. Ono što se ulaže u STEM područje, ulaže se iz fondova EU, a ne iz proračuna. Znači, kolega je jasno rekao da Hrvatska iz proračuna ne ulaže ništa u STEM područje i da tu nema dovoljno napretka što se tiče same Hrvatske. Nadalje, bilo je rečeno da smo među najrazvijenijima. Mislim da to ne treba tumačiti i ne treba uopće komentirati jer znamo točno gdje smo. Nadalje, bilo je rečeno da smo veliko gradilište. Jesmo, veliko smo gradilište zadnjih nekoliko tjedana i pitanje je kako ćemo utrošiti novac. Činjenica je da ćemo utrošiti novac, ali pitanje je koji će biti efekti. Nama je bitno je li novac utrošen na način kako treba biti utrošen i jesmo li postigli sa tim novcem ono što je zapravo Europa predvidjela da se sa tim novcem postigne. Ukoliko to nisu postigli, onda smo napravili ništa. Prema tome, ovo što se danas govori o velikim gradilištima, uspjet ćemo potrošiti novac iz europskih fondova, to je katastrofa. Bilo bi korektno da se kaže, uspjet ćemo sagraditi sve kuće koje su se trebali izgraditi. Uspjet ćemo obnoviti sve stanove koji su se trebali izgraditi i obnoviti. Onda bismo postigli uspjeh. A ovo, ovakav pristup i ovakva retorika nije dobra za Republiku Hrvatsku. Nadalje, govori se o tome da dobivamo puno više sredstava nego što dajemo u Europsku uniju. Naravno, to smo i očekivali. Očekivali smo da ćemo dobivati novaca dovoljno dugo da se možemo dići u odnosu na ostale europske države. Danas, kad se govori da dobivamo puno novaca, dobivamo ljudi zbog toga što smo loši. Zato što smo loši, što smo slabi, što trebamo ojačati. Svi govore o koheziji. Cijela Europa govori o tome. I ukoliko se nećemo podići, dobivat ćemo i dalje novaca, ali do neke mjere. A nakon toga će nas Europa pitati ljudi, a što ste vi sa tim novcem napravili? Pitaće nas i što su napravili sa novcem koji su nam dali za poljoprivredu. A nismo ostali, odnosno postali samodostatni ni u jednom segmentu. Osim onome gdje smo bili prije, a to je pšenica i kukuruz. Što su napravili u obrazovanju? Ništa. U zdravstvu? Ništa. Kud god se okrenemo, nije dobro. I kad neko kaže da nije dobro dobivamo ova sredstva, to nije točno. Dobro je da dobivamo ova sredstva, ali ih moramo trošiti namjenski. Moramo vidjeti svrhu što smo napravili nakon utrošenih 47, odnosno 45 miliona i 700 tisuća švicarskih franaka. Moramo vidjeti koji su rezultati. Ako nemamo rezultata, nismo napravili ništa. Ako će nam biti na kraju, kao što je i često su ovdje izvješća, utrošili smo toliko milijardi iz fondova. Da, ali koji su nam efekti? Ako će biti opet takvo izvješće nakon ovoga, utrošili se stava nakon 7 ili 8 godina koliko će se ulagati novac iz ovog fonda i nakon toga samo koliko smo utrošili, a što smo postigli, nema, onda nemamo ništa. Prema tome, sustavan pristup koji će nam omogućiti da se razvijamo i da idemo u pravom smjeru. Bez toga ne možemo napraviti ništa. Nemojte zaboraviti što piše u zakonu. Da se ne mogu iz ovih sredstava financirati oni projekti koji se financiraju iz drugih sredstava. Prema tome, mi imamo ozbiljno pitanje koji će to projekti biti financirani iz ovih sredstava i na koji način će se uskladiti ono što je bilo predviđeno recimo u MPOO-u i sada ovdje da se isfinancira zajednički, a da se ne preklapaju ta sredstva. To su ozbiljne stvari. Pogledajte članak 7 što piše u zakonu članak 7. Nažalost, Švicarska nije preuzela odgovornost, što je i meni razumljivo, za bilo što ovoga, i prema bilo kojoj instituciji u Republici Hrvatskoj, ali bilo bi dobro da je preuzela odgovornost da kontrolira kako se ta sredstva koriste, kako se ta sredstva troše i koji su rezultati nakon potrošenih sredstava. To bi nam bilo odlično za našu državu. Da vidimo da imamo još jednu dodatnu injekciju, još jedan dodatni motiv da moramo raditi drugačije, da moramo raditi bolje, da moramo biti kvalitetniji i da moramo pokazati Europi da znamo, hoćemo i možemo. Ovako nije dobro. Hvala. Poštovani zastupnik Glamuzin ima repliku.
Zahvaljujem potpredsjedniče Hrvatskog sabora. Kolega Pavić, samo da ostane zabilježeno jer je vaš prezimenjak drugačije implicirao. Nije Švicarska birala Hrvatsku zbog velikog povjerenja u hrvatski sustav da nam dodijeli ova sredstva, nego je to, kao što u zakonu piše, napravljeno temeljem memoranduma o suglasnosti između Vijeća Europske unije i Švicarskog saveznog vijeća. Znači nisu nas mogli izbjeći u pregovorima sa Europskom unijom među svim ovim ostalim zemljama koje su od 2004. nakon 2004. Postale članice. A Švicarska, s obzirom da nema povjerenja u naše institucije, je u ovaj sporazum unijela klauzule o raskidu sporazuma u slučaju da dođe do svakojakih poklončića s kakvima iz državnih sredstava, s kakvima je iskustva imao i bivši ministar Pavić. I zato što postoji revizijsko tijelo Europske unije koje će pratiti je li se ovi programi dobro provode, imamo povjerenje da možemo glasati za ovaj prijedlog zakona, ni za ništa drugo. Hvala kolegice, evo ja sam neke stvari sam preskočio zbog toga što nisam stigao sve reći u svojoj raspravi i dobro da ste to sve skupa naglasili. Činjenica je da revizijsko tijelo će nam sigurno pomoći kasnije u drugoj fazi, ali problem je u tome što revizija dolazi nakon svega, kad smo već potrošili novac. I onda ako revizija utvrdi da smo to potrošili loše, onda smo već zapravo se našli u problemu. Prema tome, bilo bi dobro da imamo još jedan kontrolni mehanizam koji bi nas kontrolirao cijelo vrijeme od momenta kad novac uđe u Hrvatsku i kad se ti projekti definiraju i zapravo usmjere u nekom smjeru. To bi bilo za nas daleko kvalitetnije, daleko bolje i na kraju krajeva, ono što ste sami rekli, nije nas Švicarska birala. Birali su nas neki drugi zbog toga što su shvatili da nam moraju pomoći da se dignemo i da dođemo na nekakav prosjek Europe. Poštovani zastupnik Spajić. Hvala predsjedavajući. Kolega Pavić, od jutra slušamo kako je bitna pomoć koju dobijamo iz Švicarske. Ali nikako da od Švicarske uzmemo, na primjer, iskustva kako se upravlja državom i kako se provodi njezin zakon. To bi nam bilo puno bitnije, jer bi, kad bi kod nas to funkcioniralo, onda mi uvijek ne bi ovisili o nekakvoj tuđoj pomoći. Nama 20% proračuna ovisi o pomoći Europske unije, tako, od fondova. Program Zaželi, Poželi, Odželi, možete ga zvati kako god hoćete. To je socijalna pomoć, samo što ne ide direktno iz proračuna. Jer mi, da uzimamo kako se upravlja državom od Švicarske, kako se provode zakoni, uz dužno poštovanje prema gospođi Đurić, ona ne bi mogla biti državna tajnica u uređenom sustavu jer je 1700 neovlaštenih rješenja potpisao. Poštovani zastupnik Željko Pajić. Poštovani zastupniče, činjenica je da što se tiče Švicarske mogli bismo puno naučiti. Od sustava referenduma, kako narod odlučuje u Švicarskoj, pa nakon toga kako se troši novac u Švicarskoj. I zato sam rekao, žao mi je što u članku 7 ne piše da će Švicarska kontrolirati ta sredstva na svoj način kako to oni rade u svojoj državi. Jer bismo onda znali sigurno da će taj novac biti utrošen namjenski, da ćemo nakon toga od tog novca imati stvarno koristi i da će efekti za naše stanovništvo biti stvarno pozitivni. Ovako ne znam što će biti. Kad revizija, znači revizijsko tijelo koje će podnijeti izvješće, podnese izvješće da smo utrošili toliko i toliko novaca bez učinaka, onda ćemo imati zapravo jednu veliku nulu što se tiče samog izvještaja. Znaćemo koliko smo novaca potrošili, a koje smo efekte postigli jako teško.